Nekadašnjeg industrijskog diva Borovo osnovao je češki industrijalac Tomaš Bata 7. lipnja 1931. godine i pokrenuo proizvodnju obuće na periferiji Vukovara. Već u prvim godinama postojanja, tvornica Bata prešla je na kombinatsku organizaciju, to jest sama je proizvodila sve potrebno za vlastitu proizvodnju. I na današnji dan je izašao prvi par kožne obuće. Mi znamo svi da je Tomaš Bata bio vizionar, da je napravio puno za ovo područje, da je napravio takozvane Bata vile, to su stanovi u kojim su mu živjeli radnici, naravno sve u cilju sticanja lojalnosti svojih radnika. A radnika je u vrijeme Bate bilo oko 7000, no svima je dobro poznat podatak o 22000 djelatnika koje je tvornica Borovo zapošljavala kroz svoje zlatno doba od 1947. do 80. godina prošloga stoljeća. Tada je godišnja proizvodnja bila na 23 milijuna pari obuće. Nažalost, ratnim razaranjem te kasnijim problemima u imovinsko-pravnim odnosima tvrtka je pretrpila težak udarac od kojih se nikada nije u potpunosti oporavila. No, Borovo danas zapošljava 600 djelatnika, od toga je 400 djelatnika u gradu Vukovaru, 200 djelatnika u naša 74 maloprodajna objekta. Mi sad proizvodimo 400.000 pari na godišnjoj razini. Za svoj veliki 90. jubilej u prostorijama Gradskog muzeja Vukovar upriličena je izložba fotografija današnjih djelatnika Borova koja su stvarna snaga tvornice, napominje predsjednica uprave Odor. Napravio sam oko 270 portreta djelatnika Borova, a ovdje je stalo 140 fotografija, ostale se mogu vidjeti iza mene u projekciji. Paralelno s tim ide projekcija povijesni film o razvitku Borova, a izložba je jedan skup multidisciplinarne primijenjene umjetnosti, jer možemo cipele koji su glavni proizvod kombinata Borovo reći da je to dio umjetnosti kao produkt dizajn. Osim danas otvorene izložbe, Gradski muzej Vukovar u svome stalnome postavu sadrži značajan arhiv o obućari. Koji kroz fotodokumentaciju, dokumente i različite plakate i druge tiskovine govori o razvoju Borova, a pogotovo sa cjelokupnim izdanjem Borovo novina koje prate razvoj Borova od samih početaka pa do danas. Iz razloga što je Borovo nedjeljivi dio prosperiteta i razvoja ne samo Borova, nego i Vukovara i cijele naše regije. Svečano obilježavanje 90. rođendana nastupom je uljepšao i poznati osječki vokalni ansambl Brevis, a samu izložbu Borovo portreti može se posjetiti u Gradskom muzeju Vukovar do kraja lipnja.